s ove strane večeras. Meni je naravno lako govoriti kao vašoj moderatorici, ali ono što je mnogo važnije je da večeras predstavljamo iznimno djelo, Polaroid kauboj Refika Hodžića, čovjeka kojeg poznajemo iz posve drugih okvira, osobito u aktivističkim vodama, u vodama borbe za bolju budućnost i za pravednije sjećanje na ratove 90-ih. No večeras smo u jednom drugom okruženju, jednom prijeratnom okolišu koji nam je Refik, kako kaže njegova recenzija, donio u Ćopićevskom lijepom stilu. I za početak bih prvog promotora Vladu Tomičića, našeg druga, novinara, televizijsko lice, tako je, čovjeka koji je podijelio dobar dio ove istorije, zamolila da prokomentira što znači Refikova knjiga u odnosu na sjećanje na prijedorsku periferiju onoga doba kada je on bio dijete, u vremenu kada zapravo bosansko-hercegovački kontekst najčešće ili isključivo doživljavamo u našoj suvremenosti kao kontekst borbe, nemira, kao kontekst u kojem je nepriznata ljudska patnja. Kad sam pročitao tu knjigu, onako sve mi se vratilo to naše sretno djetinjstvo za koje niko ne može garantirati da je postojalo. Dakle, knjiga se sastoji od nekih točaka koje nam glavni junak nudi, od nekakvih generacijskih ključeva koje prepoznajemo mi koji smo odrastali i stasavali u 80-ima, bilo da se radi o klizi koju djeca prave kad padne snijeg, ili da se radi o jednoj čuvenoj seriji od 3 stripa Zagorova, to je zlatna serija, mislim da su se zvali Plamena lubanja, Horde zla i kako se treći, i Na krilima noći. To je bio san svakog od nas dječaka. Refik je nešto stariji od mene, on je generacija mog brata i on je uhvatio više od te sreće koju smo zaista u svom blaženom neznanju živjeli u 80-ima. Ja sam toga uhvatio nešto manje, ali točno je detektirao mjesta koja će trigerirati nekakva sjećanja na najljepše dane u našim životima koji su nam, kako rekao, oteti i u čemu smo nekako prekinuti i prisiljeni da sve počinjemo uvijek iznova i iznova. Nekako odjednom te to istrgne i odjednom se nađeš u nekom novom svijetu kao predmet na kojem neko potvrđuje svoju dobrotu ili otkriva svoje zlo. To je sudbina svih nas koji, nažalost, smo morali živote počinjati negdje drugo. Onda jedan jaki stup nosivi te knjige, snaga žena, snaga naših majki, koja se naravno prezentira kroz naše djetinjstvo, gdje je ta majka oslonac i djetinjstva i kuće. Tu je nekoliko teških epizoda u kojima slutimo svoj kraj, u kojima slute svoj kraj naši najbliži, u kojima to doživljavamo, a kroz cijelu knjigu neizrečena je dakle ta težina onog zla koje se dogodilo u Prijedoru i zločina. Ono gotovo nikad nije eksplicitno spomenuto, ali ono cijelo vrijeme visi nad tim djetinjstvom. Možda je to zato što nešto znamo naravno o tom, jer smo odavde. Ne znam kako će čitatelji koji ne znaju za Prijedor i za ono što se u Prijedoru dogodilo to uhvatiti, ali ja mislim da hoće lako. To je idealni soundtrack djetinjstva ovog lirskog subjekta, ove knjige. Pa zapravo, kad naiđete na ovakvu knjigu nekoga kako bi rekao, kolokvijalno kaže, nema kilometražu u tom sportu i ko nije posvetio život tome, zapitate se u čemu je magija, u čemu je tajna i koja je formula i koja je, kako bi rekao, vremenska kapsula koja je uspjela da te izbaci, kako bi rekao, u jedan stvarno visoki level
nečega što se zove književnost, nečega što se zove pisanje i onda sam shvatio da je u stvari napravio jedan, kako bih rekao, napravio jedan da li je bio svjestan toga ili nije, ne znam, ali napravio je jedan stvarno svemirski skok kao ono kada Superman pojede Krypton i odjednom vidi kroz zidove. Obratio se djetinjstvu u stvari, obratio se svetosti, veličini, metafizici, ne znam kako bi je nazvao, djetinjstva koju svi ovdje itekako slutimo i osjećamo i imamo je proživljenu, imamo je negdje duboko u svijesti i sjećanju i emocije iz tog vremena i dan danas su u nama žive i jake i prijateljstva iz tog vremena itekako cijenimo i poštujemo. Jer kažem, to su ona najčistija vremena, ona najsvetija vremena u kojima zaista nema nikakvih filtera i u kojima zaista nema nikakvih onečišćenja, tako da kažem, gdje je život stvarno život, gdje je čovjek stvarno čovjek, gdje je emocija i ljubav stvarna, bez nekih zadnjih misli, bez koristoljublja i bez, kako bih rekao, nekog interesa. Refik, dobrodošao u Zagreb. Nadam se da ti je lijepo ovdje kod nas. Ja se bavim pisanjem čitav svoj život, ali nisam nikad pisao nešto što sam htio da ostane kao zapis o jednoj zajednici koji više nema. I to nije samo zajednica, da tako kažem, Bošnjaka i Hrvata koji više nema fizički u Prijedoru, nego zajednici kojoj sam ja pripadao, zajednici ljudi sa određenim setom vrijednosti, zajednici ljudi, ili ako baš govorimo o djetinjstvu konkretno, djeci koja su odrastala u slobodi koja je danas nezamisliva. I ja kad sam pisao ove stvari, ja sam htio da uhvatim magiju djetinjstva. Apsolutno nema nikakvog dvoumljenja oko toga ko je mene formirao kao pisca, ako ja smijem da koristim tu riječ, to je Branko Ćopić. I tu magiju djetinjstva koju je on uspio tako da uhvati, to je bila moja neka težnja, ali sam svjestan da nisam ni blizu toga, ali tome ja težim, dok istovremeno nisam htio apsolutno nijednog trenutka da lažem. Htio sam da budem iskren i prema iskustvu odrastanja u takvoj sredini i prema onome što sam ja vidio oko sebe i da ovaj zapis ostane kao zapis o nečemu što smo izgubili na više nivoa. I knjiga je obojena tugom i zbog toga što sam ja iz Prijedora, pa samim tim što sam ja iz Prijedora, to u oku čitaoca automatski povlači tu spoznaju o tome šta se događa 90-ih, ali i zbog toga što ja dok sam pisao, dok sam materijal za ovu knjigu uobličavao u knjigu, moja majka je umirala od raka. Ja sam je čuvao u Prijedoru, pazio sam je, to je trajalo nekih 9 mjeseci skoro. I u tom razmišljanju o njenom prisustvu u mom životu. Jer ove priče su u stvari nekakvi markeri, nekakvi kočići koji označavaju važne trenutke koji se događaju i iza kojih uvijek slijede nekakve prekretnice u životu. Ali ono što je prazan prostor između tih markera, ono što ja mislim da omogućava i Seji i Ladi i svakome iz moje generacije da sebe vidi u ovoj knjizi. Zato što otvara prostor da ti svoja sjećanja ugradiš između tih markera, jer nisu sva djetinjstva bila 100% slična, ali su ti neki markeri možda bili zajednički. Ja sam ovo pisao za djecu iz Prijedora. Dakle, meni je strašno stalo da nekada neko dijete od 12-13 godina ovu knjigu uzme i da pročita i da kaže o čemu ovaj čovjek, ko su ovi ljudi
Kad ja znam da ovi ljudi nikad nisu živjeli u Prijedru, ja znam istoriju, istorija govori sasvim nešto drugo o Prijedru, ja znam svoju ulicu, ovi ljudi nema nazive ulica, dakle ovih ljudi, ni tragova ovim ljudima više nema. I da to pitanje bude moja književna nagrada, možda ne na kantonalnom, ali na tom nivou moje mahale u Prijedoru. Dugo nisam vidio svoj rodni kraj, proljeće je sada mene uzeli svijeta. Ja ti pišem pismo stari, prijatelju moj, daj mi reci što ima novo, sve mi reci što znaš, i da li još svirate noću pored rijeke. Sad je došlo lijepo vrijeme, pjevate li one naše pjesme? Da li ponekad sretneš moju dragu, jer još uvijek onako lijepa, pita li za mene i da me čeka, piši mi sve. Jutrom kad se budim često, tužan sam, noći su moje duge, pozdravi društvo i druge. Ja ti pišem pismo stari, prijatelju moj, daj mi reci što ima novo, sve mi reci o njoj. I da li još svirate noću pored rijeke, sad je došlo lijepo vrijeme, pjevate li one naše pjesme? Da li ponekad sretneš moju dragu, jer još uvijek onako lijepa, pita li za mene i da me čeka, i da me čeka. Piši mi sve. Piši mi sve.